Poštovane gledateljice i gledatelji, dobar vam dan iz studija portala Klikni.hr. Danas je s nama načelnik općine Štefanje, Silvestar Štefović. Načelniče, dobar vam dan i dobrodošli u naš studio. Dobar dan vama i vašim slušateljima i gledateljima. Stigli ste nam u studio kako bismo se prisjetili najvažnijih projekata iz 2022. i najavili one najvažnije koje nas tek očekuju. Pa krenimo redom. Dobre vijesti ove su godine stigle za roditelje najmlađih mještana. Osigurali ste sredstva za izgradnju vrtića. Kada krećete u realizaciju tog projekta? Pa dobro ste rekli, da, zaista dobre vijesti za sve roditelje i djecu s područja općine Štefanje, s obzirom da je to zaista već dugo očekivani projekt i san mnogih generacija da u Štefanju izgradimo vrtić. To smo uspjeli ove godine osigurati sredstva preko mjere 741, dakle Agencije za plaćanje u poljoprivredi, tako da očekujemo, nadamo se da ćemo početkom iduće godine, dakle u prvom mjesecu, provesti sve one potrebne postupke javne nabave i sve ono što ide uz to da bi mogli ugovoriti izvođača. Nadamo se da će ih biti, da će se dovoljno izvođača javiti i da zapravo negdje tamo već u proljeće i početkom ljeta započnemo radove na izgradnji. Sad koliko će ti radovi trajati, koliko će biti potrebno vremena da se vrtić izgradi, to sad teško mi je reći, ali u svakom slučaju očekujemo da će onda za 2024. već djeca ići u vrtić u Štefanju. Nije izostala ni briga za najstarije mještane. Kako protječe provedba projekta Zaželi koji provodite u suradnji sa općinom Ivanjska? Pa evo, moram reći što ste na kraju rekli, dakle u suradnji sa općinom Ivanjska, meni je posebno drago da smo uspjeli ostvariti tu suradnju sa općinom Ivanjska, koju dugi niz godina nismo imali nekakvih posebnih odnosa i suradnja, što je nam posebno se zato veseli da smo uspjeli zajednički kandidirati projekt Zaželi i dobiti sredstva. Tu je zaposleno 10 žena, tako da projekt ide zaista dobro, naši korisnici su zadovoljni. To je na neki način ono što ljudima koji su sami imaju nekih potreba dobro i mislim da je ovaj projekt jako dobar i drago mi je da je vlada odlučila u nekom međurazdoblju prije nego što ponovno krene europski dio sredstava za taj projekt, da su odlučili dati dio sredstava iz proračuna kako bi se taj projekt nastavio. Tako da moram reći da smo stvarno zadovoljni i nadamo se da ćemo zajednički onda se kandidirati kad ovaj projekt završi i na Europski fond za to. Ulagalo se ove godine i u društvenu i u komunalnu infrastrukturu. Koji su tu najvažniji projekti? Pa ove godine smo konačno završili i sad već višegodišnji projekt vodoopskrbnog sustava u Gornjoj i Donjoj Šušnjeri te naselju Ive. Isprojektirano je vodovod za naselje Blatnicu i Starine. To su još dva naselja koja su još uvijek nepokrivena vodovodnom mrežom i očekujemo da ćemo ove godine završiti 2023. zapravo, završiti i ta dva projekta, naravno uz pomoć Hrvatskih voda, što je bilo i za ovaj vodovod u Gornjoj i Donjoj Šušnjeri. Također obnovili smo društveni dom u Blatnici, što je bio gotovo zadnji od tih društvenih domova koji su ostali na neki način neobnovljeni, tako da smo to uspjeli onda i njima završiti dom. Na radost, vjerujem, mještana tamo u Blatnici koji su to dugo čekali. Također imali smo treću fazu uređenja našeg groblja u Štefanju. Sada su napravljene nove staze, premještamo križ na novu lokaciju, tako da se malo dobije veći prostor, uređujemo parking i tako dalje. Isto tako, u naselju Narta smo modernizirali jednu cestu u jednoj ulici, tako da radi se što se tiče komunalne infrastrukture, sve ono što je moguće u okviru našeg proračuna da bi osigurali zaista svakom našem zaseoku pristup našim cestama, dakle asfaltnim putem. Mislim da više nemamo gotovo pa nijednu ulicu koja nije asfaltirana. Isto tako društveni domovi, kažem sa Blatnicom smo završili i taj dio obnove i rekonstrukcije svih naših društvenih domova u općini Štefanje. Ostaje nam, još vodovod za Blatnicu i Starine, onda smo kompletno pokrili cijelu općinu sa vodoopskrbnom mrežom. Kako napreduje izgradnja sportsko-rekreacijskog centra u Narti? To je još jedan također veliki projekt za nas. Mi smo prošle godine tu uloženo oko 600.000 kuna. S obzirom da Ministarstvo sporta ima na tom javnom pozivu takve kriterije da one općine koje su se javile
za recimo prošlu godinu, onda ove godine su bili nekako u drugom redu, ako oni koji su se, novi prijavitelji nisu do sad javili, a ako njih je bilo recimo malo, onda bi i nama dodijelili sredstva. U ovom slučaju mi nismo tako prošli na tom pozivu za ovu godinu zbog toga, međutim onda očekujemo sad ponovno za iduću godinu već pripremamo. Dakle, i pripremili smo dokumentaciju koja treba ići, razdijelili smo to u faze, s obzirom da je projekt zaista veliki i negdje oko možda 2 milijuna kuna sve skupa. Mi smo to podijelili u faze kako bi onda mogli fazno graditi, jer sredstva koje dobijemo od ministarstva ne mogu jednostavno biti tako velika, tako da ćemo iduće godine napraviti drugu fazu tog projekta, to je malo nogometno rukometno igralište s tribinama i uređenje onog dijela parka, a onda nam ostaje još jedna faza sa dječjim igralištem i još nekim dodatnim sadržajima, punionica za električne automobile i slično. Tako da evo, nadamo se da ćemo 2023. Završiti u drugu fazu. Uh-huh. Zajedno s gradom Bjelovarom i nekoliko dodatnih općina krećete u lov na sredstva iz ITU mehanizma. Što sve planirate realizirati tim novcem? Pa ja moram reći da se zahvaljujem gradu Bjelovaru, gradonačelniku i kolegama načelnicima što smo zapravo pokrenuli, što smo išli u taj projekt. Mislim da je to jako dobro, to je velika stvar za naše općine i za grad Bjelovar. Mi smo kao općina Štefanje u strategiju razvoja stavili nekoliko naših projekata. Ono što je koji je prvi na redu i ono što je za sada će biti osigurana sredstva, to je dom u Narti, veliki dom u Narti koji ćemo preurediti na način da će u tom domu biti sada i prostor za udruge i jedan mali poduzetnički inkubator i sportska dvorana koju će moći naravno koristiti i škola u Narti, ali i ostali mještani sa područja općine Štefanja, ali i drugih općina i grada Bjelovara, s obzirom da taj dom je pa na samom ulazu zapravo u Korenovo, tako da će vjerujem biti prilika da svi koriste tu sportsku dvoranu. Što se tiče rekreacije, kažem, a i ovaj dio poduzetničkog inkubatora neće biti loše, zato što očekujemo uskoro naravno i brzu cestu koja treba izaći upravo 200 metara od tog doma. Vjerujem da će to biti onda dobra pozicija i za neke koji žele krenuti u te poduzetničke vode, a treba im prostor. Tako da je to jedan projekt koji je za nas vrlo važan i očekujemo tu značajna sredstva, već su javni poziv je otvoren, sve u suradnji s gradom Bjelovarom i sa pročelnicom koja to vodi, jako dobro funkcionira sve i očekujemo da će to ove godine se krenuti u radove. Radilo se puno, pretpostaviti je da će se tako nastaviti i sljedeće godine. Koji su vam najvažniji projekti u 2023. Što se tiče 2023. pa već smo zapravo rekli na početku dječji vrtić, to je na neki način, rekao bih, i projekt mog ovog mandata, jer od samog početka, nadam se do kraja, to je sve, od samog početka mandata smo zapravo krenuli u tu priču oko vrtića i jedan da će to biti najvažniji na neki način psihološki projekt, jer je zaista dugo se čekalo. Najveći projekt prema iznosu će sigurno biti ovaj dom u Narti koji ide preko ITU mehanizma, s obzirom da se tu radi preko 10 milijuna kuna, možda i 15, tako da će to financijski biti sigurno najveći projekat, ali meni neko ko vrtić najdraži, jer voli bih to u ovom mandatu zaista završiti i započeti s radom. Što se tiče drugih nekih ovih manjih projekata koje stalno radimo, tu je škola u Donjoj Šušnjari. To je zapravo zgrada škole, tamo škola više ne funkcionira. Zgrada škole je u vlasništvu općine Štefanje i planiramo tu zgradu kandidirati na Ministarstvo regionalnog razvoja kako bi ju prenamijenili u jedan centar udruga gdje bi onda bio prostor za razne naše udruge umirovljenika, mladih, kako god ko bude već ima kakve potrebe, da se oni mogu družiti i imati svoje prostore. Tako da također nastavljamo sa uređenjem našeg groblja, idemo u 4. fazu, doista veliko je, pa onda treba tu više novaca. Ovo sam već spomenuo, sportsko rekreacijski centar u Narti. Nadamo se da će to iduća godina biti godina u kojoj ćemo napraviti veći dio posla tamo. Također, već sam i to i rekao, vodovodi u Blatnici i Starinama. Nadamo se da ćemo barem jedno naselje u 23. Završiti. Tako da idemo prema kraju sa tom vodoopskrbnom mrežom.
Što se tiče drugih važnijih projekata, nekih velikih, dakle, u svakom slučaju radimo na projektnoj dokumentaciji za nogostup i kanalizaciju kroz naselje Štefanje i Narta. To su nam naša najveća naselja koja se nalaze na državnoj cesti D43. Trenutno je u fazi projektiranja kanalizacije. Nakon toga slijedi projektiranje nogostupa. Mi već imamo potpisan sporazum sa Hrvatskim vodama i Hrvatskim cestama. Dakle, da je naša obveza financiranje i izrada projektne dokumentacije, a onda će oni preuzeti dio sufinanciranja gradnje, dakle i kanalizacije i ceste i nogostupa. Tako da evo, to će također biti jedan veliki projekata koji sigurno neće biti gotov iduće godine, ali je u fazi projektiranja. Iduće godine moguće je da već počnemo s radovima ako bude sve u redu sa projektnom dokumentacijom i naravno ako se izabere izvođač radova sve u onom vremenu kako to već treba biti. Načelniče, hvala vam puno na gostovanju u studiju portala Klikni.hr. Hvala vama. Poštovani gledatelji, hvala i vama. Srdačan pozdrav do sljedećeg javljanja iz studija.